Slomivši sjajnim naletom otpor odmetnika, ušle su postrojbe hrvatskih oružanih snaga u Viroviticu, srce Podravine. Nakon 4-mjesečnog spenjanja pod strahovladom partizana, narod ovoga kraja dočekao je time konačno oslobođenje i mir. Virovitica je odahnula i ponovno oživjela, ali ovdje nema kuće i obitelji koja ne bi oplakivala nekoga od svojih. Krasan dvorac grofova Pejačevića i Draškovića, kasnije zgrada općinskog poglavarstva, još je sada svjedok nekadašnjeg neprijateljskog bijesa i teških borbi za oslobođenje grada. Nastavljajući progon neprijatelja, ušle su hrvatske oružane snage i u Daruvar. Ispod Slavoluka, koje su partizani digli govoreći da očekuju sovjetsku pomoć, prošli su vojnici poglavnikove Hrvatske. Nakon oslobođenja s mjesta su skinuti sa zidova natpisi, kratkotrajni ostaci iz žalosne prošlosti.